Dragi trečaši, zadnji puta smo najavili da se bavimo vodama u zavičaju, pa ćete danas naučiti nešto više o vodama tekućicama i živom svijetu u njima. Krenut ćemo s tim da vode tekućice da su prije svega rijeke. Na fotografiji vidimo jednu rijeku. A što su to rijeke? One su najveće tekućice. Potom ponornice. Na fotografiji vidimo rijeku Gacku. A što su to ponornice? To su rijeke koje dijelom svoga toka teku po površini, a onda poniru u podzemlje. I preostali su nam potoci, odnosno manje tekućice koje mogu i presušiti ako dugo ne padne kiša. Za vode tekućice kažemo da su slatkovodne. Vaš je zadatak prepoznati vode tekućice koje su prikazane na sljedećim fotografijama. Recite mi, što vidite na prvoj fotografiji? Je li to potok, ponornica ili rijeka? Ovo je rijeka. Zatim, imenovali smo jednu rijeku u Hrvatskoj, to je rijeka Gacka i za nju smo rekli da je ponornica. Preostaje nam potok. Ponovit ćemo još jednom. Vode tekućice su rijeke, najveće tekućice, potoci manje tekućice, a rijeke mogu biti riječice, manje rijeke i ponornice, rijeke koje dijelom svoga toka teku po površini, a onda poniru u podzemlje. U tekućoj vodi žive mnoge biljke i životinje. Od biljaka izdvojit ćemo vodenu kugu i krocanj, iako su najbrojnije biljke oku nevidljive alge i mahovine. Što se tiče biljaka uz vode tekućice, uz obale potoka i rijeka najčešće raste drveće topole, johe i vrbe. Od životinja u vodama tekućicama izdvojit ćemo ribe i rakove. Ovo je štuka, potom pastrve, zatim šaran i som. U hladnim, brzim gorskim potocima najčešća je riba pastrva, dok su za mirnije nizinske rijeke česte ribe šaran, štuka, som, klen, deverika, smuđ i druge. Osim riba spomenut ćemo još jednu životinju, a to je vidra. Ona je ugrožena zbog uništavanja povoljnih staništa, onečišćenja voda i krivolova, a ljudi je najviše love zbog krzna. U Hrvatskoj je ona zaštićena Zakonom o zaštiti rijetkih i ugroženih vrsta i nalazi se i u Crvenoj knjizi zaštićenih životinjskih vrsti. Kada govorimo o onečišćenju voda tekućica, ono što nam je već poznato je da ljudi ne smiju onečišćavati vodotoke jer onečišćenje nepovoljno utječe na živa bića u tekućim vodama. Vaš je zadatak ovu umnu mapu prepisati u svoje bilježnice na način da napišeš naslov vode tekućice i živi svijet u njima, podijeliš papir na 3 dijela na tekućice, biljke i životinje i za svaki od navedenih pojmova prepišeš ono što se odnosi na navedeno. A sada nam slijedi ponavljanje kroz igru. Pogodit ćete o kojoj se životinji ili biljci radi
S tim da odmah napomenem da vam je ovo ujedno i 4. zadatak na 77. stranici u vašim radnim bilježnicama, neki od sljedećih pola. Pa ćemo krenuti s prvim, odnosno ova životinja obitava u hladnim planinskim rijekama i jedna je od naših najljepših riba. Ovdje je i fotografija, pa možete zaključiti da se radi o pastrvi. Zatim ima produljeno debelo tijelo, potpuno prekriveno ljuskama i riba je koja više voli rijeke sporijeg toka. Ova riba bi vama mogla biti poznata, a to je šaran. Zatim riba koja je veliki grabežljivac, ima široku spljoštenu glavu u obliku pačjeg kljuna. Malo ću pomoći, također započinje slovom š, a to je štuka. I još jedna riba, čija je koža bez ljuski, prekrivena je sa sluzi koja joj daje ljepljiv izgled. Glava joj je velika i masivna, ima velika usta sa 6 brkova. Ova riba zove se som. I prelazimo na biljke. Jedna je od najkorisnijih biljaka u vodama tekućicama jer čisti vodu, a brojni ljudi je uzgajaju za akvarije. To je krocanj. I preostaje možda vama dobro poznato drvo, iako može poprimiti i oblik grma. Grane su joj tanke, savitljive i vise. Riječ je o vrbi. Za vas preostaju zadaci u radnoj bilježnici na 76. i 78. stranici, jer kao što smo rekli, 4. zadatak na 77. stranici je ujedno ovo što smo upravo sada prošli.